Dakle, u ovom trenutku još uvijek nemamo njegovu reakciju. Nemamo, ali ja očekujem, dakle, Nikola Grmoja od ovog trenutka više nije u politici. Ali mislim da ne bi bilo fair da ne može odgovoriti na ovo, pa sam spreman pustiti mu da do kraja dana, a vas pozivam da to učinite, da još uvijek kao političar ovo komentira i da kaže svoje mišljenje, pa ćemo vidjeti kako ćemo nastaviti dalje. Ono što bi bilo časno, pošteno, od osobe koja imalo integriteta, čast, dostojanstva, kao osobe koja je pozvala da se poligrafsko ispitivanje napravi, da ga prihvati i da se povuče iz politike.